Idemo dalje. Na redu je gospodin zastupnik Davorko Vidović. Izvolite. Pitanje za gospođu premijerku Kosor. Gospođo premijerko, Marka Rakara, istaknutog konzultanta za nove medije i člana izbornog stožera Ive Josipovića, policija je punih tjedan dana zadržavala, ispitivala, oduzela mu računala, pregledavala ta računala, navodno da bi otkrila kako je u javnosti curio registar branitelja. Tih dana, prateći medije, portale i tako dalje, uznemirena javnost postavila je sljedeću dilemu, koju se ja ne usudim niti pomisliti. Naime, da je razlog te maltretaže dotičnoga gospodina Rakara bila ili želja ministra Karamarka da se dokopa eventualno zanimljivih podataka iz kampanje Ive Josipovića, ili strah vlade da će se otkriti kako je lažiran braniteljski staž ministra branitelja i nekih saborskih zastupnika HDZ-a. Što možete javnosti odgovoriti na tu dilemu? Pisanje pjesme. Što mogu reći javnosti, gospodine predsjedniče, gospodine zastupniče? Pa da su ovo najgrublje insinuacije, laži, i da ih naravno u ime Vlade Republike Hrvatske, u ime ministra i ministarstva kojem je na čelu, makar evo niste njega pitali, ali odbacujem i u ime ministra i u ime ministarstva, svih djelatnika Ministarstva unutarnjih poslova, zato što ovo, nemojte se ljutiti, ovako koncipirano pitanje doživljavam kao još jedan pritisak na Ministarstvo unutarnjih poslova, na policiju u obavljanju njihovog posla. O tome zašto je gospodin Rakar bio u policiji i svemu ostalom, ja znam samo onoliko koliko moram znati kao i vi u ostalom. U to se nisam niti ni na bilo koji način involvirala u smislu da tražim neke dodatne informacije, o tome govorim. Zašto je bio tamo? Zato što je policija na temelju očito indicija smatrala da treba tamo doći, da se trebaju pregledati njegovi dokumenti ili bilo što drugo. Uopće u to ne ulazim i nisam o tome niti dobila podatke. Znam iz medija, kao vjerojatno i vi, da u jedan veći dio toga on zapravo i nije morao poslije dolaziti, ali je htio biti tamo i nadzirati. Tako sam pročitala u novinama. Međutim, to me zapravo isto tako uopće ne zanima. Zanima me samo da policija korektno radi svoj posao u okviru svojih ovlasti, u okviru zakona, da ni za milimetar ne prekrši zakon. I na tome ja moram inzistirati kao predsjednica vlade i ministar unutarnjih poslova, kao ministar unutarnjih poslova. A o tome da bi se tamo gospodin Rakar ili bilo tko drugi zadržavao, da bi se dobili neki podaci o gospodinu predsjedniku Ivo Josipoviću, mislim da je to uistinu skandalozno i pomisliti. Izbori su završeni, gospodin Ivo Josipović je pobijedio i predsjednike Republike Hrvatske. Što se tiče pak insinuacija da bi se na taj način došlo do nekih podataka o ministru bilo kojemu vladi, o tome ima li on braniteljski staž ili ne, je li sudjelovao u obrani Republike Hrvatske ili ne, pa to evo pitajte ministra, predlažem ministru kojeg ste spomenuli da vam iz lista svoje podatke iz registra hrvatskih branitelja. On je uistinu časno branio Republiku Hrvatsku, na ponos je sviju nas, ali vjerujem i svi oni koje, evo, kroz svoje pitanje, naime, sigurna sam, spominjete. Što se tiče drugih okolnosti vezanih uz gospodina Rakara, niste spomenuli neke druge okolnosti koje mislim da biste kao zastupnik trebali spominjati i voditi računa, jer vi ste ti koji nadzirete, donosite državni proračun, nadzirete državni proračun i morate voditi računa da svatko od nas svoje obveze prema državnom proračunu Republike Hrvatske ispuni do kraja, bez izuzetka, i tu nema popusta ni za koga. Hvala. Gospodin zastupnik Davorko Vidović, izvolite. Pa ja ću vrlo rado prihvatiti vaše argumente koje ste ovdje iznijeli, no međutim, i zašto? Zato naprosto što mislim da pravi razlog jednog nevjerojatnog spina, pa pomalo i cirkuske predstave koja se odvijala pred očima javnosti vezano za registar branitelja, njegovu objavu, leži u činjenici, ti svi okrugli stolovi, izvanredna sjednica vlade, presice i tako dalje,
leži u nečemu drugome. Mislim da je to bila uvertira, ja sam na to upozoravao i prije mjesec dana kad se to pojavilo, mislim da je to bila uvertira u ono što je uslijedilo ili usljeđuje ovih dana. Rezanje braniteljskih mirovina, rezanje mirovina invalida Domovinskog rata i mirovina djece poginulih hrvatskih branitelja. To ja mislim. Zastupnik može izraziti zadovoljstvo ili nezadovoljstvo odgovorom na zastupničko pitanje iznošenjem razloga u trajanju do 1 minute. Ne treba proširivati i otvarati nova pitanja jer kao što sam jednom zastupniku ranije rekao, postavio je u svom odgovoru još jedno dodatno pitanje. Mislim da nas to ne vodi nigdje, nego da moramo se držati strogo poslovnika. I zato idemo dalje, da ovo završimo ipak, idemo kraju.